Ja sam Ante Bašić, generalni direktor Career Coaching Hrvatske i Slovenije. Career Coaching je jedna metoda za razvoj tehnike koja postoji već 36 godina u svijetu, a danas je prisutna u preko 60 zemalja članica FIFA na svim kontinentima. Career Coaching metoda nastala je na filozofiji učenja nizozemskog trenera Willa Kervera, inače osvajača kupa UEFA sa Feyenoordom 1974. godine, koji je razvio svoju vlastitu metodu za individualni razvoj tehnike. U Hrvatskoj smo dosta surađivali sa Dinamo Zagrebom, sa Istrom i sa NK Rudešom, dok smo u Sloveniji radili sa malo više klubova, sa Olimpijom Ljubljanom, sa Triglav Kranjom, sa NK Krškim, NK Mariborom i evo ga, danas smo u Domžalama i nadam se da ćemo imati što pokazati. Misija Career Coachinga od 1984. godine je razviti igrače koji efektivno surađuju sa suigračima, što pokazuje da smo ciljamo na ekipnu igru, ili imaju vještine da krenu sami, jedan na jedan. Smatramo da su jedan na jedan vještine vrlo bitne danas u nogometu. Tema današnjeg predavanja bit će uvod u Career Coaching, gdje ćemo ukratko objasniti Career kurikulum i metodu, a na terenu ćemo raditi jednu dosta važnu temu u nogometu, to je prvi dodir s loptom. Nadam se da će nakon današnjeg predavanja trener Domžala dobiti jednu novu ideju kako razvijati tehniku i da ćemo im pomoći u kreiranju što boljih treninga i boljih igrača posljedično tome.